jezik, ima i onaj... Kako se ovo zove, gdje se ovo sipa? Kako se ovo zove? Tu se zove ovaj... Tu se zove ovo... Levak. To se zove levak. Levak za ovo. Za limun. Levak za sok. To je znači ovo levak za sok. To je znači ovo ovdje je levak za sok. Sa rešetkom.